Poštovani gledatelji, dobar dan i srdačan pozdrav iz Jastrebarskog. Ako niste negdje na moru ili na nekom bazenu, onda ste sigurno s nama u Jaskanskom TV tjedniku. A mi smo vam i za danas pripremili nekoliko zanimljivih priloga, pa stoga ostanite s nama. Ovih dana započelo se sa pripremnim zemljanim radovima na izgradnji još jednog pogona punionice izvorske vode Jana. Nedavno to nam je najavio i sam Ivica Todorić prilikom našeg posjeta Agrokoru i razgovora s njim za časopis Jastreb. Mi u svakom slučaju smo uložili veliki kapital u Janu i dalje ćemo uložiti i smatramo da bi sa tim proizvodom mogli napraviti prodor na svjetsko tržište. Jel? A i za to treba nekoliko godina i puno, puno novaca. Jel? I onda dolazite na globalno tržište na tržište gdje su veliki globalni igrači i onda to nije baš ni jednostavno. Ovo je bila prva faza, dakle to će se fazno ulagati u narednih nekoliko godina. Jel? I kako se otvaraju tržišta, tako mi povećavamo kapacitete. I znate, to su velike novac. Vi kad izlazite na strana tržišta, to nisu velike cijene. I nije to jednostavno, veliki su to rizici, moraš stvarno imati kvalitetu, moraš stvarno imati dobar proizvod, moraš stvarno imati optimalizirane troškove itd. Jel? Međutim, to je ono što smo mi u planovima sve izradili, točno znamo što radimo i tako eto, očekujemo da ćemo kroz te velike investicije vjerojatno jednog dana i povratiti taj cijeli kapital koji smo uložili, što isto nije lako, ni jednostavno. U sastavu koncerna Agrokor je i vinogradarsko poduzeće Mladina, koje je baš zahvaljujući Ivici Todoriću spašeno od propadanja. Danas je Mladina uspješno poduzeće koje na prestižnim izložbama vina kod nas i u svijetu postiže zapažene rezultate. U par tih godina smo potpuno obnovili cijelu tehnologiju vina, tako da praktički danas proizvodimo prirodno vino sa najmodernijom tehnologijom itd. S druge strane, počeli smo strateški razmišljati koje sorte i što je to najbolje što se može proizvesti i kako ćemo to dalje razvijati. Zasadili smo desetke hektara novih vinograda upravo sa tom našom novom strategijom i tako dalje. Uzeli smo tehnologe uz dobar kadar koji smo tamo ipak zatekli i proizveli smo sad u nekoliko zadnjih godina najbolja vina u Hrvatskoj. Ušli smo u otkupe grožđa, viškova. Znate da se to prije plaćalo, ne plaćalo, ljudi naravno proizvođači dugo čekali, mi to sad otkupljujemo, odmah na vrijeme platimo, imamo izvanrednu suradnju sa selom, odnosno sa proizvođačima i tako. U razgovoru s Ivicom Todorićem zanimalo nas je, kao što vjerojatno zanima i većinu žitelja Jaskanskog kraja, što će biti sa Svetojanskim toplicama koje su odnedavno u vlasništvu Jamnice. Što se tiče toplica, mi smo to preuzeli s obzirom da je to isto u onom našem cijelome kompleksu, mislim da to ima dosta logike. Naravno, nama je sad jako važno da Jana napravi jedan iskorak i uspjeh i da ona počne vraćati jedan dio kapitala i tako dalje koji bi mi mogli onda preusmjeriti. Mi ćemo to puno lakše voditi od bilo kog drugoga jer ipak Jamnica ima tu snagu i financijsku i sve ostalo, tako da mi smo već predali nekim kompanijama da dobijemo neke idejne baš projekte vezano na toplice. Jel? E sad, jako je važno što ćemo dobiti kao feedback. E sad je pitanje da li te toplice mogu postati neke značajne toplice vezano na svoju kvalitetu vode, toplinu vode, ne znam, ovoga, onoga i tako, lokaciju i sve ostalo, jel? Ako se to pokaže, onda ćemo mi biti sigurno spremni da u to ulažemo dalje i tako, i to uopće nije sporno. A ako to ne bi opravdavalo ekonomski zbog, ne znam, nekakvih parametara stručnih u koje se ja, naravno, kako se zove, ne razumijem, onda ćemo vidjeti na koji način drugi voditi taj cijeli projekt. Mi ga nećemo naravno zatvoriti ili ne znam što, mi ćemo njega unaprijediti, to ćemo, samo velim, krajno ulaganje i krajna sudbina tih toplica ovisi
o njihovom potencijalu koji se treba vidjeti što se može napraviti. Jer znate, mi možemo napraviti tam i veće toplice, ne znam, nego ajde, nama su svima poznati čateži ili ne znam što. I mi smo spremni to napraviti. Mi smo spremni dovesti i prave partneri zajedno i mi to pokrenuti i tako dalje, ali moraju postojati nekakvi parametri. Jer u čatežu postoji takva kvalitetna voda i takva toplina voda i tako dalje, koja prirodno onda daje već smanjenje određenih troškova i neke benefite u daljoj eksploataciji, biznisu, naplati i svemu. To je prema tome, vidjet ćemo što će nam elaborati pokazati, ali mislim da uopće nije sporno da ćemo mi od toga napraviti, ja bih rekao, jedan simpatičan projekat. Intervju s predsjednikom uprave koncerna Agrokor i počasnim građaninom Jastrebarskog Ivicom Todorićem možete pročitati u najnovijem broju Jastreba. Već tradicionalni dani Vlatka Mačika održat će se ove nedjelje u Jastrebarskom i u Donjem Desincu. Sportski susreti održat će se na novo izgrađenom asfaltiranom igralištu pokraj vatrogasnog doma u Donjem Desincu, gdje smo prilikom završnih radova zatekli predsjednika gradske organizacije HSS-a i jaskanskog gradonačelnika Borisa Klemenića. Pripreme su za kraj, pri kraju što se tiče organizacijskog dijela. Ako mislite samo na ovo uređenje igrališta, evo to je koincidiralo jer se poklopilo sa vijaduktom koji inače izvodi radove na benzinskoj postaji na samom autoputu, pa na neki način i vraćaju određene stvari, evo mjestu Donji Desinec, tu se malo uključio i grad u sve to skupa i evo dobro je zapravo došlo da se i ovo igralište uredi i bude prvi puta u funkciji upravo za dane Vlatka Mačeka, jel? Veliki dio predstave same dana Vlatka Mačeka, znači u onom smislu sportskom i da ne velim zabavnom, je prebačeno ovdje u Donji Desinec, znači ogranak Donji Desinec je domaćin tog dijela zbivanja. Misa i svečana sjednica gradskog vijeća i poglavarstva će se održati, u Jastrebarskom i polaganje vijenca, a misa ovdje na otvorenome u Desincu. Zašto u Desincu? Zato što gradska organizacija Hrvatske seljačke stranke Jastrebarsko poklanja zvono, evo ovdje tu na ovu kapelu ide, znači kapelu Svetog Florijana, znači to je jedna donacija gradske organizacije Hrvatske seljačke stranke. Imamo još jedno i malo iznenađenje koje će tek vidjeti posjetitelji u nedjelju, a više humanitarnog karaktera, gdje će se prodavati određeni suveniri sa oznakama Hrvatske seljačke stranke, a taj novac, to ćemo vam drugi puta otkriti kome će biti namijenjen, u svakom slučaju dobrotvorna jedna akcija koju pokreće isto Hrvatska seljačka stranka. Svečana sjednica gradskog vijeća u povodu dana Vlatka Mačeka održat će se u dvorani Centra za kulturu u nedjelju od 16 sati, a sat kasnije bit će položeni vijenci na bistu doktora Vlatka Mačeka kod općinskog suda u Jastrebarskom. Očekuje se da će u nedjelju u Jastrebarsko doći i Zlatko Tomčić, predsjednik HSS-a i predsjednik Hrvatskog sabora. Parkiranje vozila u samom centru grada veliki je problem i u Jastrebarskom. Naime, brojni su oni koji ujutro prilikom dolaska na posao ili odlaska u Zagreb ostave svoj automobil gotovo čitavog dana na Strossmayerovom trgu. Da bi ublažili ovaj problem, gradsko je poglavarstvo donijelo odluku o naplati parkiranja u centru grada, koje će započeti najvjerojatnije 1. kolovoza, rekao nam je pročelnik Gradskog ureda za gospodarstvo Zdravko Režek. Pa naplata parkiranja će biti svaki dan, dakle govorimo o radnom danu, od 7 do 15 sati, a subotom će se naplata vršiti od 7 do 12 sati. Može se postaviti pitanje zbog čega naplata. Pa upravo to je jedan od elemenata, kao što ste vi u uvodnom dijelu rekli, da se riješi ova gužva, da tako kažem, na ovom centralnom dijelu u gradu, dok postoje paralelna parkirališta koje su, možemo reći, 50 do 100 metara udaljena od ovog mjesta, stoje prazna. No, mislim da ovo uvođenje neće građani shvatiti kao određeni namet, dakle, da tako kažem, približavamo se i situacijama i drugih gradova koji na taj način postupaju i vjerujem da će to biti na obostrano zadovoljstvo i na zadovoljstvo građana. No, ljudi smo, vrijeme će pokazati ako se ukaže da nešto ne štima, pa ćemo odreagirati na način da građani budu zadovoljni. To će znači biti ograničeno parkiranje, na koliko vremena? Tako je, bit će mogućnost parkiranja 1 ili 2 sata, dakle maksimalno 120 minuta. Ja vjerujem, čekamo isto povrat potpis ugovora od Duhana da će se
karte parkirne koje su već tiskane moći kupiti ovdje, dakle u neposrednoj blizini na kiosku duhana, dakle na taj način da sve bude fleksibilno i da ljudi ne moraju daleko odlaziti po parkirne karte. A koliko će biti cijena parkiranja? Cijena jednog sata parkiranja je 3 kune. Opet i u tom dijelu smo gledali situaciju, ne možda grada Zagreba, jer grad Zagreb sa svojom centralnom zonom je daleko iznad tih cijena, ali iskustva Samobora, Velike Gorice, Zaprešića, to je cijena, moram reći, od pol kune do kunu ispod cijene koja se nalazi u gradovima Zagrebačke županije. Dakle, već za desetak dana parkirno mjesto na Strossmayerovom trgu u Jastrebarskom bit će lakše pronaći. Za one koji dolaze nakratko obaviti neki posao, bit će ovo veliko olakšanje. Oni drugi, koji svoje vozilo na Štrosu ostavljaju cijelog dana, sada će to morati učiniti na nekom drugom parkiralištu kojih blizu centra grada ne nedostaje. Ljetna igraonica u organizaciji Povjerenstva za mladež Jaskanskog gradskog poglavarstva nastavila je radom prošlog utorka školom plivanja na bazenima u Svetojanskim Toplicama. Zatekli smo tu velik broj djece i petero njihovih voditelja, odnosno učitelja plivanja, koji svakodnevno kao volonteri od 10 do 14 sati uče djecu plivati. Mateja, reci nam, je li teško raditi sa djecom? Pa stvarno nije. Klinci su super, ono, disciplina je kakva takva, ali okej, nije. Što radite zapravo? Pa mi recimo, ja osobno radim na naprednoj grupi, to su ovi koji recimo znaju kak tak plivat, znači usavršavaju tehniku kravula i prsnog. I reci nam, Mateja, je li to i za tebe jedno novo iskustvo? Pa je, mislim, imam iskustva s plivanjem i to, ali ovak s djecom na plivanju je i super mi je. Misliš da je ovako dobro, po prvi put u Svetojanskim Toplicama jedna škola plivanja dobro dođe? Pa je, mislim, i to je pohvalno stvarno za te igraonicu preko ljeta i to da djeca ne moraju u Zagreb ili negdje učiti plivat, je svaka čast. Ovo je novo iskustvo i za Mateju Penić. Evo, Mateja, to je vjerojatno i za tebe jedno novo iskustvo, ovako, rad sa djecom. Inače, voliš plivati i baviš se plivanjem? Da, volim plivat. Plivala sam za osnovnu školu, malo sam probala za srednju, tak bili smo na natjecanjima. Baš ovo plivanje s djecom je ono, malo novije iskustvo, ali nema uopće nikakvih problema. Kako zapravo najbolje djecu, je moguće ih naučiti plivati? Pa najbolje je početi ono polako, bitno je da se oslobode straha od vode, da mogu gledat pod vodom, mogu disat normalno i dalje sve ide lagano, ruke, noge. Ti radiš sa plivačima? Da, sa ovima boljima malo, ide im dobro za sad. Davor Mioković svakodnevno dolazi iz Zagreba i ima već iskustva u radu s djecom. Imao sam slična iskustva u mojem bivšem klubu Dubrava, tamo ima puno djece pa nekoliko puta su mi dopustili da radim sa klincima i tako. Ti inače baviš se plivanjem? Da, već preko 10 godina. A reci mi, evo, što sad zapravo ti radiš sa ovim neplivačima ili sa plivačima? Radim s oba dvije grupe. S neplivačima radimo osnove, ono, da ih naučimo da, kako da kažem, opstanu na vodi i da plutaju i tako, a s plivačima pokušavamo ih naučiti nešto novo, kako da nauče zavesla i skok na glavu i tako. U stvari rješavamo ih da se prestanu bojati vode. U rad ljetne igraonice uključio se i Saša Rodić. Pa inače volim tak rad s djecom, a i kad sam čuo Domagoju ideju oko čitave ljetne igraonice, stvarno mi se svidjela ideja i tako da ne mogu biti čitava kompletno vrijeme u toj školi plivanja, koliko sam tu u Jaski ću pomoći Domagoju, sa zadovoljstvom. Ovo malo svog iskustva ćeš prenijeti zapravo na ovu djecu. Da, da, pa trudimo se svi zajedno. Reci mi, radi disciplinirano, klinci slušaju i što ih u stvari učite? Pa klinci to slušaju, njima je to prvenstveno najviše igra nego nekakav, ne znam, trening ili učenje. A učimo ih osnovne plivanja, tamo ne plivače. Glavno njima je, najveći problem im je strah od vode, zagnjuriti glavu u vodu, to je osnovna stvar koju želimo da izgube taj strah od vode i plivače, ono, već neki djeca neka naravno znaju plivati, usavršavamo im tehnike, ispravljamo greške da steknu neku sigurnost u vodu, da mogu se slobodno plivati bez straha. Voditelj ljetne igraonice Domagoj Šlat zadovoljan je velikim odazivom djece.
od 180 ukupno prijavljenih, ovdje je negdje oko 140 i nešto djece, što je idealno za ove četiri grupe koje smo mi podijelili, znači za plivače, ne plivače. Možemo kvalitetno s njima raditi, nema nikakvih gužvi, bazeni su točno primjereni, ovaj manji bazen za početnike, ove već smo podijelili na tri pruge, tako da je stvarno je idealna situacija. Škola će potrajati još idući tjedan? Da, škola će potrajati još idući tjedan, uzeli smo ta dva tjedna, 8 dana i prema ovom što smo sad napravili, ja vjerujem da će 80% ovih totalnih početnika stvarno preći u dubok bazen i naučiti plivat. Ovi ostali će isto napraviti jedan veliki korak, razbit će nekakav strah od vode ako ga neki imaju i vjerujem da, znači još s pomoć roditelja ako odu na godišnji odmor ove godine, ako ne, ako se opet upišu u školu, proplivat će bez ikakvih problema. Zadovoljni su i polaznici škole plivanja. Ara, kako to da si se odlučila ići u ovu školu plivanja? Pa da bolje naučim plivati i tako. Jel ti zgodno ovdje, ti dobro društvo? Super je. I šta radite? Oni koji ne znaju plivati su u neplivačima, mi smo u plivačima i plivamo ovako. Učimo plivati na neki put na daskama i tak, svašta radimo. Tomislave, kako to da si se ti odlučio u ovu školu plivanja, jel već znaš plivati ili se... Još si ne plivač? Znao sam plivati, ali sam se htio još malo vježbati, jer sam htio malo da mogu malo nešto naučiti, još bolje mogao plivati. Jel ti dobro ovdje? Da, jako je dobro i imam puno tu vježba, mogu plivati i svašta. A društvo? Isto društvo svima iz Ivanom Brojevićom, s njim poslom škole i sa svojim sestrama. One isto idu na plivanje. Škola plivanja u Svetojanskim Toplicama potraće još idući tjedan. Konjički klub Amaro iz Kupinca i nogometni klub Mladost iz Klinčasela bili su protekle subote i nedjelje domaćini velikog konjičkog natjecanja u preskakanju prepona. Tako su se u Klinčaselu našli najbolji hrvatski preponaši Denis Gugić, Draženi Željko Gagra, Ana Kovač, Marko Ulaga, Marko Hercigonja, Boris Tomić i Filip Rožmarić. I dok je u subotu vrijeme poslužilo, u nedjelju je natjecanje omela kiša, pa su i rezultati bili nešto slabiji no obično. U nedjelju prije samog natjecanja na igralištu smo sreli i vlasnika konjičkog kluba Amaro Milana Kovačića, domaćina ovog natjecanja. Recite nam zapravo, otkuda su sve došli ovi lijepi konji? Mogu reći isključivo iz cijele države, iz Osijeka, s mora, znači Rijeka, Pula, Medulin, Đakovo, Zagreb, da ne govorim, i naš kraj. Ovo je natjecanje u preskakanju prepona. Recite nam nešto o tome. Dovoljno će biti reći da preskakanje prepona je jedini konjički sport koji je olimpijski sport. To sve govori. Jedino konji u preponama su na olimpijadi. Nijedni drugi nisu. Ni kasači, ni galoperi. Kako je bilo jučer? Bila je dobra utakmica? Utakmice su bile prekrasne, odaziv konjara je prekrasan, međutim odaziv stanovništva je nešto podbacio. Ljudi vole konje, a ne dolaze ovako na ova lijepa natjecanja. Postavili ste mi pitanje na koje ni ja sam ne znam odgovoriti. Ne znam, stvarno ne znam. Evo, možda treba malo više tradicije. Recite nam, imate vi ovdje svoga konja u utrci danas? Da, imam, na sreću imam konja u najjačoj utakmici i zbog toga sam jako zadovoljan. I što očekujete? Prvo mjesto, samo me to zanima, ništa drugo. Po završetku natjecanja, najboljim jahačima i konjima uručene su vrijedne nagrade i pokloni. U Mladini pokraj Jastrebarskog prošle nedjelje održana još jedna utrka autokrosa. Organizatori su bili članovi autokluba Kastavac iz Kastva uz pomoć Jaskanskog autokros kluba koji je osigurao potrebnu logistiku. I ovoga puta nastupilo je 40 vozača iz 6 klubova. Finalne utrke pokvarilo je kratko ljetno nevrijeme i kiša koja je dobro natopila stazu, tako da je bilo izuzetno teško voziti.
Nakon uzbudljivih 8 krugova finala pobjedio je Ante Huljev, član Jaskanskog autokros kluba, dok su drugo i treće mjesto zauzeli vozači Kastavca, Zlatko Mulac i Marin Matišić. Prošlogodišnji prvak Hrvatske Ivica Jandričić ni ovoga puta nije imao sreće, plasiravši se na kraju tek na 16. mjesto. Od ostalih naših vozača Mio Pučar bio je 8., Stjepan Pregar 10., Vladimir Samsa 12. i Marijan Tomac 13. U ekipnom poretku autokros klub Jaska osvojio je sa 50 bodova prvo mjesto, drugo je pripalo Kastavcu, a treće autoklubu Rijeka. Treba na kraju reći da je i ova utrka autokrosa privukla u mladinu veliki broj gledatelja kojima ni kiša nije pokvarila dobro raspoloženje. Jastrebarsko je već mnogo puta bilo domaćin pripremama vrhunskih hrvatskih sportaša. I dok je prije nekoliko godina u našem gradu boravila seniorska rukometna reprezentacija Hrvatske, ovih dana u Jaskanskoj sportskoj dvorani priprema se juniorska reprezentacija pred odlazak na svjetsko prvenstvo u Brazil. Posjetili smo ih na jednom od treninga i kratko porazgovarali s njihovim trenerom Irfanom Smajlagićem. Gospodine Smajlagiću, ovo ovdje su pripreme hrvatske rukometne reprezentacije za svjetsko prvenstvo. Da, juniorske reprezentacije gdje idemo na svjetsko prvenstvo 24. sljedećeg mjeseca kada počinje u Brazilu. Znači ovo je jedan prvi ciklus koji smo planirali odraditi u Jaske od 6 dana. Nakon toga imamo drugi ciklus koji je na Bjelolasici, nakon toga Čakovec, ponovo da li će biti Karlovac ili Čakovec, a uglavnom, znači ovo je tjedan kada smo počeli, tamo znači kad se svjetsko prvenstvo završava 6.9. tada i konačan kraj. Recite mi, je li se bilo teško plasirati na svjetsko prvenstvo? Pa je, mislim, teško je, jer reprezentacije koje su otpale sa svjetskog prvenstva također su kvalitetne, a mi nismo ni slovili kao favoriti, jer smo ipak bili na zadnjem evropskom prvenstvu slabo plasirani. Tako da smo trebali, ispala je Makedonija koja je bila u borbi za treće mjesto, znači zadnje evropsko prvenstvo. Turci, Katokođe koje smo izbacili, koji imaju jednu kvalitetnu ekipu, znači bilo je teško, međutim u sportu nema ništa lagano, to je neosporno. Ovo su sve mladići do 21. godine ili? Da, to je generacija 82. i mlađa, ima par igrača koji su 83. imamo čak igrača koji je 86. godište. Tako, to je jedna perspektiva hrvatskog rukometa, generacija koja bi trebalo sutra ponijeti i nastaviti put seniora. I dobro, vi kao istoksan rukometaš, mislim, kako biste vi rekli ovo dobra zamjena za ove naše zlatne dečke? Pa slušajte, na njima je da dokažu, stvar na nama je da dokažemo to. Mislim da su igrači dosta kvalitetni, a što je najbitnije, mislim da imaju još prostora dosta za napredak. Jer mislim da ni jedan od njih nije još ni blizu svog limita, znači predstoji im jedan kvalitetan rad, normalno je jedna želja i volja da oni sami to u sebi nose, znači želja jednom da postanu neko i nešto u sport, a to mogu samo odricanjem i normalno jednim trudom i kvalitetnim radom. Kako bi bila vaša prognoza što se tiče svjetskog prvenstva, ako je uopće to dobro prognozirati? Prognoze ne gajim uopće, nego šta je bit svega, biti da odigrati maksimalno što može, a onda da vidimo da li je protivnik u tom trenutku kvalitetno jači u sve. Međutim, bit je, znači svega ovo da igrač koji odigra, koji ode na svjetsko prvenstvo da 100% svoju mogućnost. A koliko će to u datom trenutku biti dovoljno, to će pokazati samo svjetsko prvenstvo. Poželimo našim mladim rukometašima puno uspjeha u Brazilu. Natjecanje u ovogodišnjoj ljetnoj ligi Prigorje 2003. bliži se kraju. Nakon 6 odigranih kola u skupini A vodi ekipa Fotojanska, dok u skupini B trenutno vodi Goljak. Večeras od 19 sati igraju se utakmice 7. kola, nakon kojih će se znati konačni prvaci po skupinama i svih 8 momčadi koje će se plasirati u četvrtfinale. Četvrtfinalni susreti odigrat će se idući petak 25. srpnja, a polufinalne i finalne utakmice na rasporedu su u subotu 26. srpnja, kada će pored najbolje ekipe biti proglašen i najbolji igrač, najgolman i najbolji strijelac.
Za tu priliku organizatori ljetne lige, članovi malonogometnog kluba Prigorac, pripremaju veliku vrtnu zabavu koja će se održati na igralištu u Dragovanščaku. Za dobro raspoloženje pobrinut će se popularna grupa Exotic. Bilo je to sve u našoj današnjoj emisiji, hvala vam što ste bili s nama. Ostanite dalje uz program OTV-a, a Jaskonski TV tjednik možete ponovo pogledati za tjedan dana u ovo isto vrijeme. A do tada, čitajte novi broj Jastreba. Srdačan pozdrav i doviđenja.